soba, svako krištu nosi svoj. Sa svih strana svijeta ne zna im se broj. Čovjek u bijelom stoji mirno ispred njih i pogledom priča zagonetno tih. On je taj. On je taj koji oku vraća sjaj. Ime mu je Braco i on tajnu duše zna. Ime mu je Braco, tu je ljubav da ti da. Otvorena vrata njegova su svima sad, koji traže nadu, svjetlo, utjehu i sklad. On je taj. On je taj koji oku vraća sjaj. Tu je ljubav da ti da. Otvorena vrata njegova su svima sad, koji traže nadu, svjetlo, utjehu i sklad. On je taj. Just